Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, gledate emisiju Potešta. Večeras govorimo i otvaramo nikad do kraja otvorenu, a kamoli zatvorenu temu recentne hrvatske prošlosti, povijesti, koja je, pogotovo kada govorimo o 20. stoljeću, toliko ispunjena, nabijena, kao da se radi o cijelom jednom eonu povijesti, a zapravo se puno toga izdogađalo u nekakvih 100 godina. Prošli smo kroz Scile i Haribde koje nam je mogla nametnuti ili zamisliti da bi mogle biti nametnute Hrvatima i naše opstojnosti kroz 20. stoljeće od strane europske i svjetske politike. U svim tim Scilama i Haribdama uspjeli smo na kraju, mi smo stvorili vlastitu državu, dakle iz jednog praha, pepela u kojem smo bili na početku stoljeća, mi zapravo stoljeće završavamo kao suverena, samostalna i samosvojna zemlja i to nam uvijek mora biti pri pameti, kao što je to pri pameti i mom večerašnjem gostu koji upravo o tome govori. Čast mi je zadovoljstvo pozdraviti Mira Kovača, mog dragog prijatelja, ali i svima poznatog čovjeka, diplomatu vrhunskog, bivšeg ministra vanjskih poslova, čovjeka koji je osvjetlio obraz nama svima dok ste bili veleposlanik u Njemačkoj i mnogo, mnogo, mnogo još stariji od saborskog zastupnika, velikog povjesničara, sveučilišnog profesora. Meni stvarno čast i zadovoljstvo da ste večeras ovdje samo stojili. I meni da sam večeras s vama i pozdrav vama i gledateljima. Eto ga. Miro, susret večeras ovdje u studiju temeljen je upravo na jednom vašem dijelu koje imam ovdje pri sebi. Radi se o vašoj knjizi o kojoj se dosta govori u javnosti. Ona ima jedan interesantan, izazovan naslov koji na neki način može biti i zamka i ne mora. Radi se dakle o naslovu U labirintu Versajsko-Vidovdanske Jugoslavije. Otkud taj naziv i ideja? Dugo sam ja razmišljao o nazivu. Na kraju krajeva radi se o jednom novom izdanju knjige. Ona je prvi put objavljena u nekom malo drugčijem izdanju prije 16 godina. Ja sam za tu knjigu puno radio u francuskim arhivima kad sam bio mlađi. Na kraju krajeva, na temelju toga sam i u Francuskoj, u Parizu na Sorboni doktorirao. Tako je. Znači, ideja je bila kako plastično dočarati tu državu u koju su Hrvati ušli nakon raspada Austro-Ugarske i nakon kraja Prvog svjetskog rata, a ta država je bila Kraljevina Srba, Hrvata, Slovenaca, kasnije preimenovana u Kraljevinu Jugoslaviju, ali ona je bila obilježena dvijema stvarima. S jedne strane je bio taj versalski poredak, tu su Francuzi bili na kontinentu europskom ta glavna sila, a to je bio versalski poredak, su bili pariški mirovni pregovori. 19. godine zaključen je Versalski sporazum, znači taj 28. lipnja 19. godine. A onda kasnije, ono što je obilježilo tu prvu sve jugoslavensku ili sve južnoslavensku državu, bio je taj ustav centralistički koji je prihvaćen, usvojen u Narodnoj skupštini u Beogradu, opet 28. lipnja, ali 21. godine. I sada je bila prigoda napraviti novo izdanje, modificirano izdanje, prigodom 100. pod navodnicima obljetnice, možemo to tako reći, prihvaćanja Vidovdanskog ustava. Znači, država bila obilježena dvijema stvarima, versalskim poretkom i tim ustavom koji je nametnuo centralistički sustav i koji je blagoslovio pod navodnicima nestanak elemenata hrvatske državnosti 1921. godine. Ako mogu slobodno reći, radi se o dva okvira u koje zapravo Hrvatska ili Hrvati, ako tako mogu reći, su bili smješteni. Dakle, Versajski okvir kao vanjski okvir, ajmo to tako reći, dakle, jedan okvir po kojemu se zapravo slaže cijela Evropa i poredak nakon Prvog velikog rata. I drugi okvir je okvir koji zapravo nameće Vidovdanski ustav, koji je izglasovan 28.6.1921. u Skupštini SHS, tadašnja, dakle, Kraljevina SHS. Kako i na koji način, ja bih sad prokrenuo od tog hrvatskog pitanja, kako Hrvati,
kakvi Hrvati, u kom nekakvom političkom i geostrateškom, bilo kakvom drugom ljudskom nacionalnom stanju ulaze u Prvi svjetski rat i kako izlaze iz njega? Što je zapravo prvo, ajmo reći, ta hrvatska sudba od 14. do 18. Znači, položaj Hrvata je bio dosta težak. Mi, naravno, kao Hrvati smo živjeli uglavnom u Austro-Ugarskoj, ili možemo reći isključivo u Austro-Ugarskoj, možemo kao temeljni dio naroda. Bili smo podijeljeni u dvije cjeline, u dvije temeljne cjeline, koje su bile formalno dio Trojednog kraljevstva. Trojedno kraljevstvo Hrvatske, Slavonije i Dalmacije. Međutim, faktički je postojala Translajtanija i Cislajtanija, znači bila je podijeljena Austro-Ugarska na dvije zone, na dvije cjeline, na onaj dio koji su kontrolirali Mađari i onaj dio koji su kontrolirali Njemci, to jest Beč, Austrijanci. Dalmacija je bila pod Austrijom, direktno, a Zagreb i ostatak, znači ova Banska Hrvatska od Rijeke do Zemuna, je bila pod Mađarskom. Imali smo dva sabora, Dalmatinski sabor u Zadru, imali smo Hrvatski sabor u Zagrebu i bili smo, kao što sam rekao, na papiru jedna tvorevina, kraljevstvo trojedno, ali smo bili podijeljeni i nismo nikako uspijevali postići to jedinstvo unutar same Austro-Ugarske. Bilo je elemenata u toj državi koji su smatrali da trebaju i Hrvati i drugi južni Slavijani dobiti svoju veći stupan samostalnosti, ali su Mađari bili protiv toga, naravno, su čuvali taj svoj, pod navodnicima, posjet. Zato nije začuđujuće da su Hrvati, tu je bio i Trumbić, kao splitski veliki političar, hrvatski političar, Frano Supilo i drugi, jednostavno su zaključili da se neće moći Hrvatska osamostaliti, dobiti veći stupanj autonomije ili samostalnosti unutar Austro-Ugarske i da treba tu državu razbiti. I zato jedan dio hrvatskih političkih elemenata, političara, aktivista odlazi nakon izbijanja Prvog svjetskog rata, odlazi u Rim, kasnije u London i u Pariz, i formira jedan odbor koji se u startu zvao Hrvatski odbor, samo kratko. To nisam znao, da. Hrvatski odbor, samo kratko, zato što nije bilo hrvatskog pitanja. Hrvati nisu bili dovoljno snažni da sami artikuliraju to svoje hrvatsko pitanje. Imamo usput, naravno, i jednu heterogenost hrvatskog prostora, kako govorimo o Banskoj Hrvatskoj, s udjelom, na primjer, Srba od 25%. Tako da je bila tada prevladavajuća ideja da treba stvoriti narodno jedinstvo pod navodnicima Srba i Hrvata, pa i Slovenaca, jel'i? I formirati jednu novu južnoslavensku državnu zajednicu koja bi se oslobodila pod navodnicima Jarma, Pešte i Beča. Znači, Hrvati već tada, mislim, to, usudim se to reći, nakon svih tih godina proučavanja, nisu vjerovali da imaju dovoljno snage da to sami izvuku. Nego su smatrali da se moraju nasloniti, u ovom slučaju, na ovaj srpski element, u prvom redu tu na Beograd, a Srbija je bila priznata država, kraljevina, priznata na Bečkom, na Berlinskom kongresu, 1878. Točno. I smatrali su, znači, naši ljudi, mnogi, da će se stupanj samostalnosti hrvatskih zemalja povećati udruživanjem sa Srbima u Srbiji. I naravno u Bosni i Hercegovini i drugdje. Ali ono što je bilo problematično u startu je, naravno, da je svatko imao svoje polazište i svoje cilje. Hrvati su se htjeli osloboditi Mađara i Austrijanaca, a Srbi su, jer su već imali svoju državu, smatrali da oni moraju imati prevlast u toj nekoj budućoj zajedničkoj južnoslavenskoj državi. Drugim riječima, da to malo simplificiram, Hrvati su htjeli konfederaciju, ovako,
to je lakše onda i razumjeti, a Srbi su htjeli novu državu u kojoj oni vode glavnu riječ, jer su i politički i vojno bili snažni i tu kreću problemi. Hrvati su možda malo naivno ušli u cijelu tu priču, misleći da će se oni moći kasnije osamostaliti ili imati... To je ona poznata Radićeva, idete, srljate kao guske u maglu. A Srbi su mislili, gledajte, mi smo se tukli sa saveznicima, sa Francuzima, sa Britancima, sa Amerikancima, smo se tukli protiv vas, koji ste bili formalno sa Njemcima i sa Austro-Ugarskom, to vi hoćete, budite sretni da smo mi vas oslobodili. Naravno, problem je bio u startu i taj da Srbi jesu bili politički i vojno jači, tu mislim na Srbiju kao takvu, ali na planu ekonomije, na planu kulture, naravno, bila prednost na strani Hrvata i Slovenaca. Tako da nije bilo prihvatljivo tek tako Hrvatima prihvatiti superiornost Srbije. Da. I ta misao, to što u našem narodu se često govori, mi smo superiorni, kulturno superiorni, jel, imamo onu poznatu krležinu, onu izreku ili izjavu, kao sad ćemo Bože srpskog junaštva i hrvatske kulture, jer smo cijelo vrijeme o tome govorili. Ali ja sam našao... Dobro, Krleža je bio malo ciničan. To je bio ciničan, naravno, mi se razumijemo, želim ti mi reći da... Ali ta ideja da smo mi tu napredniji, ta ideja se vuče već više od 100 godina. Dobro, ona nije laž. Zna se da je 60% financije, kapitala u Kraljevini Jugoslaviji bilo u Zagrebu. Dakle, Zagreb je predominantno, a samim tim Hrvatska, bio ekonomski daleko snažniji nego ostatak, a pogotovo Beograd i tako dalje. I naravno, samo još jedna, naravno, i grad Zagreb je bio po broju stanovnika blizu Beograd. Zapravo su bili čak u jednoj fazi Zagreb je malo veći. To je bilo tu negdje. To je početak stoljeća. Znači da je ta ekspanzija Beograda kao glavnog grada se nastavila snažno u toj prvoj Jugoslaviji, Kraljevini Srba, Hrvata, Slovenaca. Htio sam reći da za tu ideju da smo mi kulturno superiorni, to je nešto sam ja našao u izvještajima stranih obavještajaca, diplomata koji su razgovarali sa Hrvatima u Zagrebu i drugdje, već tada. Koliko zapravo velike sile, evo ovdje govorimo, kad spominjamo Versaj, tu prije svega mislimo na Francuze, francusku politiku koja je tad predominantna u Europi, nakon 100 godina čini mi se da idemo ponovno prema tome, koliko su oni u tom trenutku svjesni, upoznati i na neki način shvaćaju ozbiljnost hrvatskog pitanja nakon raspada Austro-Ugarske, a pri formiranju nove zajednice Srba, Hrvata, ovdje mislim na Kraljevinu, znači preskačemo onu državu Slovenaca, Hrvata i Srba i govorim sada o toj novoj Versajskoj Jugoslaviji. Francuzima je bilo najvažnije da dobiju novu državu u kojoj će postojati jedan njima poznati element, jedan narod, Srbi. Poznavali su ga dosta dobro, ne previše dobro, ali dosta dobro. Ali su imali čvrste veze, imali su suradnju i jednu vrstu povjerenja. Zajedno su se, u prvom ratu su zajedno ratovali pod francuskim zapovjedništvom, do duše to mnogi ne spominju. General Franš de Peri i tako dalje, da. Francuzi su htjeli da ta nova država, u osnovu kao Čehoslovačka, da to budu brane protiv njemačkog ekspanzionizma. To je bila središnja ideja. Francuzi su bili opsjednuti time da bi se Njemci mogli opet konsolidirati. I Francuzi su stoljećima radili na tome da njemačke zemlje, da Njemačku parceliraju, da bude što više njemačkih jedinica, tako da ih mogu pod navodnicima lakše kontrolirati. Znači, Francuzima je bilo važno da postoji taj nekakva Kraljevina Srba, Hrvata, Slovenaca, kako da se zvala, i Kraljevina Jugoslavija, da tu postoji mir, da to funkcionira, da se da Hrvatima tu nešto ili Slovencima da budu mirni, ali da ta država bude brana protiv njemačkog ekspanzionizma. Tek su kasnije shvatili da jedna država u kojoj su važni elementi poput Hrvata i Slovenaca nezadovoljni, da ne može biti prava brana protiv njemačkog, pod navodnicima, ekspanzionizma. Ja sam našao izvještaj gdje ljudi koji su putovali Jugoslavijom su vidjeli da to neće funkcionirati i čak su predviđali ako dođe do rata,
ti će se krajevi odmah ići odcijepiti pod navodnicima ili okrenuti od Beograda i tražiti svoju samostalnost, što se je dogodilo. Tako da, ne bih ja rekao, Francuzi nisu pridavali previše pozornosti toj novoj državi. Smatrali su da tu treba glavnu riječ voditi Beograd. Nisu bili zadovoljni način kako Beograd upravlja. Smatrali su Srbi tu previše grubi, da treba imati više takta. Ali imali su svojih drugih briga, nisu oni ulazili neke detalje. Da, posle ratna Evropa. Taj menadžment su prepustili su taj menadžment po nalicima. Ipak terenu, da. Ipak su prepustili terenu. U kom trenutku, evo, vi ste sad spomenuli francuski utjecaj i tako dalje, nikako se ne mogu oteti dojmu u tom trenutku da i lijepe svote novaca idu iz pariškog i londonskog kluba već tad prema Jugoslaviji. Dakle, Jugoslavija je već tada, pri samom formiranju kraljevina, bila ovisna o francuskim i engleskim novcima, dakle o kreditima, o zajmovima i tako dalje i tako dalje. Njena privreda je bila zapravo, kad gledamo istočni dio Jugoslavije, dakle Srbija, Bosna, to je bilo skroz devastirano, tu je bilo, ajmo reći, najsređenija situacija na području Hrvatske, Slovenija, Vojvodina, dakle sve ono što je bilo, ajmo reći, naslijeđeno iz Austro-Ugarske. No, u kom trenutku, ajmo krenuti zapravo od jedne vaše izjave koja skoro može zvučati kontroverzno, ali zapravo ima u temelju ovome, gdje vi zapravo govorite da Hrvati nacionalno sazrijevaju upravo u tom startu Kraljevine Jugoslavije, odnosno zahvaljujući postanku Kraljevine, ne sad Jugoslavije, nego je samo biti realni do kraja. Zašto mislite da je to, kako zapravo obrazlažete tu tezu? Već sam rekao uvodno da su Hrvati bili u nezavidnom položaju u Austro-Ugarskoj, rekao da su bili podijeljeni u nekoliko cjelina. Nisam spomenuo ni Istru koja uopće nije bila dio trojednog kraljevstva. Pa i Međimurje, ne? Pa i Međimurje, da, naravno. Baranja i to. Tu je naravno i Bosna i Hercegovina. Znači, najprije ovdje u Cisleitaniji, znači u Dalmaciji, je bilo opće pravo glasa. Ali u Translajtaniji, znači ovaj dio od Rijeke, u Banskoj Hrvatskoj, od Rijeke do Zemuna, je na zadnjim izborima prije rata, znači 13. godine, glasovao svaki 12. stanovnik Hrvatske Slavonije. Svaki 12. Znači, nije bilo prave participacije, bismo danas rekli tim nekakvim briselskim žargonom, nije bilo prave participacije u političkom sustavu, mislim tu na stanovnike Hrvatske Slavonije. Znači, bio je cenzus, znači, mogao glasati onaj koji ima dovoljno eli šoldi, dovoljno bogat, da sudjeluje u političkom životu. Rekao sam da je bila Hrvatska Slavonija etnički heterogena, sa velikim udjelom i manjina, i srpske manjine koja ima značajnu ulogu sa 25% stanovništva od Rijeke do Zemuna. Postotak u Dalmaciji bio dosta manji. I jaki su bili centri, puno jači centri protiv koje se trebalo boriti. Beč za Cisleitaniju, ali i za Translajtaniju, i za Bansku Hrvatsku i naravno Budimpešta. Nakon raspada Austro-Ugarske, nakon formiranja te prve Jugoslavije, protivnik je postao Beograd, za koji smo rekli i Srbija da je bez obzira na vojnu moć i političku moć na planu ekonomije i kulture su bili inferiorni. Inferioran centar. I nije bio, osim za neke ljude koji su bili intelektualci, pjesnici i koji su živjeli za tu ideju narodnog jedinstva, nije to bilo atraktivno. Toliko kao što je bio za običnog čovjeka ideja Beča ili Budimpešte. To je jednostavno tako. I ono što se ne spominje, a je činjenica da je u toj prvoj Jugoslaviji uvedeno opće pravo glasa. Znači da su svi mogli glasovati, pa i oni koji nisu bili dovoljno imućni. Znači da su mogli glasovati i seljaci. A mi smo bili u velikoj mjeri ruralno društvo. Društvo u kojem su dominirali seljaštvo. I tu se pojavljuje jedan vrlo spretan čovjek,
danas bismo rekli vrhunski demagog. I komunikolog. Komunikolog i ako hoćemo i manipulator, ali u politici to morate biti vješti na tom planu, a to je bio Stjepan Radić. Da, i govornik prije svega. I govornik. On je, navodno, takvi, to su bili takvi govori da su ljudi... I taj Stjepan Radić, taj, danas bismo rekli populist, a populist morate biti u politici, morate biti bliski čovjeku, pa morate govoriti... Govorio tim jezikom. Tim jezikom, da. Znači, iako je bio učen čovjek. Da. Znači, taj Stjepan Radić je upravo svoju snagu temeljio na seljaštvu koje je bilo oslobođeno politički u toj prvoj Jugoslaviji, jer je seljaštvo, kao i svi ostali građani, imalo pravo glasa. I tako nastaje hrvatski nacionalni pokret. Odnosno, definira se zapravo etnocentrizam Hrvatske u tom trenutku. Znači, da je ta prva Jugoslavija, kako je ona bila kritizirana i teško pala, Hrvatskoj kao takvoj na planu ekonomskog razvoja, političkog razvoja, ipak je ona omogućila, zbog okvira koji je postavljen, centralistički sustav, protivnik Beograd, nema više Hrvatskog sabora, treba se protiv toga boriti, nema takta, nema osjećaja koji su imali Austrijanci i Mađari, da ipak treba malo pregovarati, lijepo razgovarati, pa da to, pa da nego ono brutalno. Da, ali ako ćemo biti realni i vrlo, vrlo bolni, možemo sad u nastavku govoriti o tim bolnim trenucima kroz 20. 21. 18. 19. za Hrvatsku. Naime, jako je bolno, i to Trumbić jako bolno doživljava u suzama, otkidanje dijelova hrvatskih teritorija. Mi kao Hrvati zapravo jako puno toga smo izgubili. Mi gubimo Zadar, gubimo Istru, gubimo Naravno. Rijeku, gubimo Sabor. Mi smo zapravo jako puno... To i nisam spomenuo otok. Uvodno, znači, i to je jedna vrlo važna, jedna od presudnih činjenica zašto su Hrvati odlučili na kako politički pristupiti formiranju zajedničke države. Zašto su u biti, oni su, Hrvati su pobjegli u zagrljaj, ako hoćemo, Beograda. Zašto? Jer su Talijani nadirali i došli po navodnicima po svoje. A to njihovo pod navodnicima je bilo ono što njima bilo zagarantirano Londonskim ugovorom. I oni su dolazili uzimati te svoje teritorije. Bili su na strani ratnih pobjednika, na strani Britanaca, Francuza, Amerikanaca i htjeli su po svaku cijenu uzeti te svoje, pod navodnicima, kažem, jeli, njihove teritorije. I Hrvati bez vojske, razjedinjeni, što će? Pa idemo se što prije udružiti kako bi se spasili ono što se da spasiti. Rijeka je izgubljena na način da je tamo došla srpska vojska, krajem 18. godine ušla vojska srpska u Rijeku, došla je francuska vojska do Rijeke i imala svoju bazu u Rijeci, došli su Talijani, imali smo znači italijansku vojsku u Rijeci, francusku i srpsku, i na kraju su Talijani preko nekih igrica razno raznih uspjeli potjerati Francuze, otišli su u Srbiju, ostali su oni sami, do Nuncio je došao. Tako je, 19. Bili su razne igrice, i na kraju je ta Rijeka proglašena slobodnom državom i na kojoj je pripala kraljevin, zapravo spojena. Da, spojena sa kraljevinom Italijom. Italijom, i to Istra je već bila njihova. To je Hrvate naravno teško zaboljelo, jer smatrali su da se ni Srbija, pa ni Francuzi, koji su bili pokrovitelji Srbije, u kojoj se čak, ja sam čitao i hrvatski tisak, jer naravno, puno su ljudi se nadali u pomoć Francuske, povukli su se Francuzi, Srbi su se povukli i Hrvati su govorili da je Rijeka prodana Talijanima. To ih je teško pogoditi i to je jedan vrlo važan element u svemu tome, ali kažem, Hrvati su očvrsnuli u toj prvoj Jugoslaviji i razvio se hrvatski nacionalni pokret koji je bio toliko snažan. O tome smo razgovarali uvodno, u biti prije emisije, da su čak kasnije, kada se formirala Banovina Hrvatska, i na tom planu, i na planu sporta, to je bilo toliko vidljivo, da su Hrvati igrali svoju nogometnu ligu i imali svoju nogometnu reprezentaciju 40. godine unutar Kraljevine Jugoslavije, nogometnu reprezentaciju Banovine Hrvatske, koja je igrala međunarodne utakmice.
protiv Slovačke, protiv Švicarske dva puta. I igrali protiv ostatka Jugoslavije. Da. Eto je. To je interesantno. Koji je zapravo po vama trenutak, dakle, kada govorimo o okviru i labirintu, vraćamo se na labirint Versajsko-Vidovdanske Jugoslavije, koji je trenutak gdje za hrvatske politike ili hrvatsku politiku ili hrvatske političare, mi znamo da u tom trenutku, i to ste i sami rekli, možda nismo puno o tome govorili, ali činjenica je da je to heterogena dosta slika hrvatske politike u tom trenutku, u kom trenutku zapravo prestaje bilo kakva iluzija o medenom mjesecu sa Srbima u novo nastalo Jugoslaviji, dakle sad ovdje dolazim do tog, iz Versajskog ulazim u vidovdanski dio, znači koji je trenutak gdje zapravo prestaje bilo kakva iluzija da će ta ideja dobro završiti i što je ono što zapravo taj vidovdanski dio, s čim on najviše udara u hrvatsko nacionalno tkivo i zapravo ga na neki način ranjava trajno? Usudim se reći da što se tiče većine hrvatske politike nikada nije bilo ni medenog mjeseca. Znači, bila je ta nužnost da Hrvati pribjegnu tom savezu da bi spasili ono što se da. Dakle, čak ni u Jugoslavenskom odboru između Pašića, Trumbića i pa, Supilo je bio jako razočaran. Supilo, da, on se najranije razočarao, da. Trumbić je bio toliko nepovjerljiv da je Trumbić radio vrlo vješto, malo se o tome piše. Bogdan Krizman je to istraživao prije puno godina, prije nekoliko desetljeća. Ja sam to isto našao. Znači, Trumbić je bio toliko vješt da je gradio posebne mostove prema Hrvatima u Americi. I da je koristio i britanske diplomatske resurse za komunikaciju sa svojim ispostavama i ljudima u Americi. I Trumbićeva ideja bila koja? Trumbić je htio za vrijeme rata što postići. Trumbić je znao da će Pašić, on to shvatio, da će Pašić i Srbija htjeti igrati glavnu riječ u toj novoj državi. On je to shvatio vrlo rano i ja bih rekao pravodobno. I htio graditi paralelnu infrastrukturu. I htio je novačiti što više vojnika, da ima što više svojih dragovoljaca, koji će biti dragovoljci Hrvati i Slovenci, koji će onda biti prezentirani saveznicima kako bi što prije Jugoslavenski odbor bio priznat kao zaračena strana. To je recimo uspjelo Čehoslovacima. Ima tu, na Čehoslovacima to uspjelo kao Čehoslovačkom odboru i oni su bili priznati 18. godine na ljeto kao zaračena strana. I onda su naravno imali svoje vojnike, imali svoju bazu, rekli bismo danas u politici. To nikako nije uspjelo. Trumbiću je naravno Pašić to blokirao. Pašić je htio da ima tih dragovoljaca, ali da bude direktno pod komandom Srbije. Ali u čemu je skoro uspio Trumbić? Ja sam našao taj dokument, ja sam ga objavio u ovoj knjizi. Ja sam ga prezentirao svoju dobu kad sam bio mlađi, prije 20 godina, 22 godine i predsjednik u Tuđmanu. To je bilo prije njegove smrti na jesen 99. godine. Naime, u čemu je skoro uspio Trumbić? Znači, rat se završava. Danas, inače, 11. studenoga je primjer u Prvom svjetskom ratu. U Francuskoj, u Velikoj Britaniji, u Kanadi, u sadašnjim zemljama je to državni praznik, znači neradni dan. Zaustavlja se promet na minutu, tako u Velikoj Britaniji, kao što znamo. I vode se pregovori u Ženevi. Vode pregovore tko? Vodi srpska vlada, vodi Jugoslavenski odbor, vodi Narodno vijeće SHS u Zagrebu kao predstavničko tijelo Hrvata, Slovenaca i Srba iz Austro-Ugarske. Znači, ovaj zapadna hemisfera. I Pašić je pod pritiskom. I Pašić se obvezuje tamo, u toj deklaraciji, da će Srbija priznati Narodno vijeće SHS u Zagrebu kao zasebnu vladu. I da će Srbija tražiti od saveznika, od Francuza, Britanaca, Amerikanaca, da oni priznaju Talijana, da oni priznaju
Narodno vijeće SHS u Zagrebu kao zasebnu vladu. I zaista, to je bilo u Ženevi, nakon te konferencije, Francuzi su htjeli da se napravi taj dogovor između Južnih Slavena. Pašić priznaje Narodno vijeće SHS u Zagrebu kao zasebnu vladu i formalno upućuje verbalnu notu saveznicima i traži od njih da oni priznaju Narodno vijeće SHS u Zagrebu kao zasebnu vladu. To bi znači da bi došlo do fuzije, do fuzioniranja. Imamo Beograd i imamo Zagreb. Zagreb predstavlja pod navodnicima obe iz Austro-Ugarske. Znači da bi Zagreb imao posebnu snagu. Međutim, Pašić sjeda u vlak u Ženevi, dolazi u Pariz, ode kod ministra vanjskih poslova Francke Pišona i kaže mu: gospodine ministre, ja sam sad bio na ovoj konferenciji u Ženevi, o tom piše Meštrović u svojim uspomenama, ali ne znam detalje, samo što mi rekao kasnije Pašić, i kaže: ja sam potpisao taj dokument, međutim, mi nemamo sporazum sa Jugoslavenima, mislići na ove, on je Srbin, ovo drugo su Jugoslaveni, sa Jugoslavenima, mi, nemojte ih vi priznati, vi ih nemojte priznati, znači ja sam vam uputio dopis, ali nemojte vi priznati. I francuski ministar vanjskih poslova rukom piše, znači imamo, notu, kaže, notu, stoji ovako, onda zapisao je, došao je gospodin Pašić sa Vesnićem, Milenkom, to je bio veleposlanik u Parizu, i je rekao da nema dogovora sa Jugoslavenima, zbog toga mi, Francuzi, ne priznajemo Narodno vijeće SHS u Zagrebu. Nakon toga dolazi britanski veleposlanik sa notom svoje vlade, kaže: gospodine ministre, mi želimo priznati Narodno vijeće SHS u Zagrebu, što je vaše mišljenje? To čini Amerikanac. I Francuz mu odgovara ovo to što sam ja sad rekao: mi ne priznajemo jer na terenu nema dogovora. Sad zamislite da je uspjelo to, da je priznato Narodno vijeće SHS u Zagrebu od Amerikanaca, Francuza i Britanaca, onda bi bila totalno druga priča. Ne bi bila britanskog ustava. Bila bi dualna država, da. Međutim, ovi su prodali priču, naravno, vješto, da su oni jedini koji održavaju red, po navodnicima, u toj novoj državi. Oni su brana protiv mogućeg oživljavanja njemačkog ekspanzionizma i samo se njima smije vjerovati. Zašto to kažem? Zato što mi se, vrlo često, vi ste rekli u uvodu, mi smo napravili veliku stvar. Kad osvijestimo to što smo mi bili prije 100 godina, mi smo bili na diplomskom planu, zvuči grubo, mi smo bili, nećemo niko zamiriti, smo niko ništa, mi smo bili nepoznati. Ali zapravo, ovo mi je jako drago da ste zapravo i ovdje pokazali tu cincarsku politiku koja zapravo jedno kaže, drugo potpiše s vama, treća misija, četvrto će napraviti. Što to znači cincarska politika? To je gruba, to je real politika. Uzmite sada recimo danas što su napravili... Ali mi dalje slijepo vjerujemo, ti centrima moći, mi slijepo vjerujemo i Briselu danas. Gospodine Škurla, vi ste iskusan politički promatrač i novinar, mi opet recimo ta cincarska politika, to su opet neke slike. Znači, to je realna politika. Danas, kada Amerikanci naprave sporazum sa Australcima i Australci otkažu preko noći Francuzima ugovor o podmornicama, niko neće reći da je cincarska politika, to je real politika, to je grupa, to je interes. U tom slučaju, jednostavno je Pašić... Dobro, ali onda možemo priznati da su hrvatski političari u tom trenutku bili naivni. Ne, neću reći. Trumbi se trudio koliko sam mogao truditi. I ta Jugoslavia je bila spas hrvatskih teritorija. Da nismo ušli u tu Jugoslaviju, bili bi više teritorija. Bez obzira na gubitke teritorija, ali smo spasili. Ali mi smo izgubili dio te naivnosti političke u Jugoslaviji. Smo izgubili, na svu sreću, postali smo ozbiljniji igrači. Pa moraš da onda i to i završetak tog medenog mjeseca. Dobili smo puno batina i mi smo očvrsnuli kao nacija. A naravno da je Srbija koristila mehanizme, poput ovo koje sam spomenuo sa francuskim ministrom vanjskih poslova, koje mi nismo imali. Jer recimo Trumović nakon toga išao, on je čuo za to, Trumović je htio doći do ministra. Kakav ministar? Njega nije primio. Mi je politički direktor u ministarstvu vanjskih poslova. Politički direktor vam je, ne znam, recimo, ajde, druga razina. Tajnik, eto ga. Znači, to je čovjek koji je... Državni tajnik. Koji surađuje, recimo, on je ispod državnog tajnika, on je, recimo, neka vrsta pomoćnika ministra u našem sustavu. Ili možda nekako konzultant. Važna osoba, jer je politički promišlja, daje, predlaže koju će se politika voditi, na kraju se to na ovoj višoj instanci onda kao takva politika definira i provodi, ali njega nije primio ni taj Berthelot, se zvao, Filip Berthelot, ga nije primio.
Pa s njegovim je Filip Betolov. Pa to mu Betolov. A kakav onda, a gdje je njemu bio ministarski poslova? Da. Poštovani gledatelji, u bespućima smo hrvatske povijesne zbiljnosti, mi smo u labirintu Versajsko-Vidovdanske Jugoslavije i malo ćemo se odmoriti uz aktualni EPP blok, nakon toga se vraćamo u studiju, ostanite uz nas. Najnovije u svetom vidu. Korigirajte dioptriju laserom najnovije generacije sa wow efektom. Bezbolno, brzo, sigurno, bezkontaktno, bez reza, bez nuspojava. Za svega par minuta do jasnog vida. Specijalna bolnica Sveti Vid, Beograd. Antibakterijski Hengel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama. Renomirani proizvođač medicinskih pomagala ima hit proizvod na našem tržištu, a to je zaštitna maska za lice. Maska ne propušta vodu. Može se u kontinuitetu nositi čak do 6 mjeseci. Maska je posebno dizajnirana s bočnim rupicama za cirkulaciju zraka koje su zaštićene pregibima od vanjskih utjecaja. Svaku večer dovoljno ju je očistiti dezinfekcijskim sredstvom. Za potpunu zaštitu preporučujemo upotrebu zaštitne maske za lice uz korištenje DOTS dezinfekcijskog gela koji je prisutan na tržištu u više boja. Gel u sebi sadrži i važne vitamine A, D i E, a idealan je i za nanošenje i dezinfekciju ne samo ruku, već i područja oko nosa i usta. Vrhunska i nadasve udobna maska za lice Dr. Luigi dostupna je isključivo u ljekarnama. Dr. Luigi, vaš najbolji prijatelj obiteljskog zdravlja. Poštovani gledatelji, gledate emisiju Potešta, večeras je s nama u studiju. Gospodin Miro Kovač, koji je u ovom studiju večeras, evo čak mi fascikle ide, kao autor jedne stvarno zanimljive knjige, kako smo se zapravo našli u labirintu Versajsko-Vidovdanske Jugoslavije, mi Hrvati, dakle, hrvatsko pitanje. Gospodine Kovač, mi nadam se da ćemo napraviti niz emisija na ovu temu u ovim nekakvim pod temama. Ja bih zato, s obzirom što mi nije ostalo puno vremena do kraja emisije, preskočio jedan cijeli period, veliki period, zrenja ovog mošta, hrvatskog dubokog razočaranja i suočenja zapravo s realnošću života u Versajsko-Vidovdanskoj Jugoslaviji. Ja bih zapravo došao naglo, evo, do skoro samog kraja bih došao u 1928. godinu. 1928. godina, evo ja sad kad o njoj razmišljam, ona je zapravo jedna emblematska godina u hrvatskoj povijesti, suvremenoj povijesti i neki je čak povjesničari smatraju kao godinom koja je okidač za sve one strahote koje su se kasnije događale i osvete kroz nezavisnu državu Hrvatsku i kasnije patnje hrvatskog naroda, pa se zapravo do našeg ustanka, ako tako mogu reći, sve hrvatskog ustanka 1990. godine i početka stvarne antifašističke borbe 1991. godine, što god kod misli o tome, mi smo se borili protiv fašizma. Kako vi gledate na 1928. godinu, koje su silnice u tom trenutku u Jugoslaviji 1928. godine? Ja bih samo još jedan detalj podsjetio da sam tražio uporno bilo kakav trag 28. u Beogradu i nigdje nema traga onome što se dogodilo. Dakle, Beograd je to jako dobro sakrio. 28. godina je, to je znači, atentat na Radića i druge hrvatske zastupnike je kulminacija tog obračuna Beograda sa nepoćudnim elementima, pod navodnicima, iz Hrvatske. Radić je postao vrlo opasan, bio pragmatičan, napravio taj savez sa Pribičevićem, Seljačko-demokratsku koaliciju,
sa njihovim SSS-om, kako da. Srpskom seljačkom. I jednostavno je njegova eliminacija politička i na kraju i fizička, i on je podlegao svojim ozljedama, je za Beograd bilo olakšanje, to moramo tako reći, u ovim saveznim zemljama, znači zemljama koje su bile pobjedničke zemlje nakon Prvog svjetskog rata, je isto tako, a koji su pratile, naravno, pratili su se događaj u toj kraljevini SHS, isto tako vladano olakšanje. Mislilo se, napokon smo se riješili Enfante ribla i bit će lakše. Jugoslavenske politike. Međutim, pokazalo se da je Radić bio samo personifikacija hrvatskog... Da, njih je zapravo šokirao, zapravo taj narod koji se okupio na pogrebu Radića preko 100 ili 200 tisuća ljudi. To je bio pokazatelj da je zaista Radić stvorio... Personifikacija Hrvatske. Da je on bio personifikacija, oličenje hrvatskog nacionalnog pokreta. I to se kasnije vidjelo, rekao sam, samo ovaj detalj na planu nogometa je dovoljan. Kad se vidi da 40. godine u toj kraljevini Jugoslaviji postoji Hrvatski nogometni savez i postoji Hrvatska nogometna liga i postoji hrvatska reprezentacija koja igra nogometne međunarodne nogometne utakmice. Znači da je taj bio naboj toliko snažan, prije toga sporazum Cvetković-Maček, to se nije moglo zaustaviti. Kao što se nije moglo zaustaviti ni Slobodna Hrvatska 1991. godine. Jednostavno, to je u narodu bilo toliko snažno i dobili smo i krvlju svojih ljudi, stvorili demokratsku, neovisnu državu. A sad moramo, naravno, biti efikasni, brzi u učenju, nadoknaditi ono što već drugi generacijama imaju i stvoriti efikasnu državu. Da. Što je najteže. Znači, najteže je stvoriti efikasnu državu. Stvorili smo državu teškom mukom, ali sad trebamo stvoriti efikasnu državu. I to jako vidimo, sad to gledate sad samo na planu rad, na planu ekonomije. Svi se mi u EU tučemo da budemo što prosperitetniji. Tuku se i Slovenci, pod navodnicima tučemo se, jeli? I Slovenci, i Litavci, i Latvici, i Njemci, i Francuzi, i Grci. Neki su uspješniji, neki su manje uspješni, a nama mora biti u interesu stvoriti što bolji efikasni politički sustav, što bolji ekonomski sustav, kako bismo mi mogli u toj svojoj slobodnoj državi, koju sad napokon imamo, da bismo mogli u njoj što bolje i što kvalitetnije živi. Ja ću se za sad ipak vratiti na 1928. godinu. Ljeto je atentat u tadašnjoj Narodnoj skupštini SHS. Događa se 20. lipnja 1928. kao što sam rekao, nigdje traga u Beogradu ne može se naći o tome, onog očitog, vidljivog, evo tu se to dogodilo i tako dalje, nitko čak ne zna osim povjesničara. Dakle, uopće ne postoji u nekakvoj nacionalnoj memoriji ili bilo što vezano za to, znači sve je izbrisano. Kako je raspoloženje među Hrvatima u hrvatskim krajevima? Dakle, tog ljeta, te jeseni 28. godine, koje su to silnice koje dovode, zar je toliko situacija bila dramatična da dovode zapravo do 6. januarske diktature, do odluke kralja 6. siječnja 1929. godine da praktično ukine jednu zemlju i u istom trenutku stvori Kraljevinu Jugoslaviju kao novu oktroirani ustav i neku sasvim novu situaciju. Znači, politički i fizički eliminiran vođa hrvatskog nacionalnog pokreta, Stjepan Radić, i mnogi su tada procjenjivali, nešto sam recimo neke bilješke kada razgovara u Budimpešti francuski veleposlanik sa mađarskim ministrom vanjskih poslova, Mađari tada također procjenjuju da bi se Hrvatska mogla odvojiti. Bili su neki razgovori tada o amputaciji, takozvanoj amputaciji. Kralj razmišlja o tome, Aleksandar, da se napravi amputacija, da se jednostavno ovaj dio, jedan dio Hrvatske prepusti Hrvatima, da se ostali dio ostavi u toj kraljevini Jugoslaviji, koja je u biti bila velika Srbija. To se na kraju nije dogodilo, događa se abolicija
ukidanje ustava, uvođenje izvanrednog stanja koje traje nekoliko godina, ali to sve skupa nije pomoglo. Jer ne možete vi dugoročno ignorirati volju jednoga naroda. Hrvatsko pitanje nije nestalo. Hrvatsko ubojstvom Stjepana Radića. Hrvatsko pitanje je nastalo. Nastalo. Rekao bih da, ono tad jasno, konkretno nastalo nakon Prvog svjetskog rata, do tad nije postojalo. U nekim elementima da, ali ono je nastalo nakon Prvog svjetskog rata. Hrvatsko pitanje je razriješeno, ono je razriješeno stvaranjem slobodne Hrvatske, demokratske Hrvatske. Sad još treba riješiti hrvatsko pitanje u Bosni i Hercegovini. To je sada ono što je, rekao bih, na planu vanjske politike, glavna zadaća naše države. Kako zapravo, evo, da, došli smo se evo sada u aktualno stanje, kako zapravo gledate u ovom trenutku hrvatsko okružje, pa i hrvatsko pitanje u okružju? Mi imamo zapravo heterogeno okružje i heterogene političke situacije okružju. Mi imamo, dakle, najbitniju možda stavku je kada su Hrvati Bosne i Hercegovine u pitanju, nisu tamo konstitutivni narod. S druge strane imamo Hrvate u Srbiji koji su nevidljivi skoro, ne toliko možda za hrvatsku politiku, ali za srpsku svakako, i strahovito su politički razjedinjeni, iako se o tome u Hrvatskoj ne govori, ali mi koji pratimo situaciju tamo, to zna na trenutke biti jako, jako teško za shvatiti i promatrati. Imamo Hrvate u Crnoj Gori koji su izgubili svoj parlamentarni status vrlo vještom manipulacijom koja je navodno došla iz Beograda u podijeli hrvatskog korpusa. Kako gledate na to, kako će se stvari razvijati u svim tim sferama? U Bosni i Hercegovini se sada trenutno vode razgovori i pregovori o tome kako konačno izmijeniti izborni zakon koji će omogućiti Hrvatima da budu ravnopravni. Na tome se u Hrvatskoj već radi godinama. Na svu sreću, mi smo se na tom planu emancipirali. Znači, jasno artikuliramo ono što mi moramo artikulirati kao država koja je potpisala sporazum iz Daytona. Znači, Hrvatska nije samo jamac. Hrvatska je supotpisnik sporazuma iz Daytona. Hrvatska je suodgovorna za stanje u Bosni i Hercegovini. I znači, i suodgovorna za poštivanje Ustava i mora upozoravati na kršenje Ustava i na kršenje prava Hrvata u Bosni i Hercegovini. Vrlo jednostavno. Hrvatska to čini konstruktivno. Hrvatska tu mora sedi čvrsta. I Hrvati u Bosni i Hercegovini moraju postati u potpunosti ravnopravni sa druga dva naroda, sa Bošnjacima i sa Srbima. 1, 2, 3, što bi rekao. Ono što je vrlo teško, to će biti jedna vrlo teška bitka. Nakon toga će naravno treba raditi usporedno i na jačanju ekonomske prisutnosti Hrvata u Bosni i Hercegovini. To je vrlo važno. I postoje puno mehanizama suradnje među općina, gradova, između županija, kantona ili županija. U koliko mjeri zapravo? Ali treba, znači, ima puno mogućnosti suradnje, treba ih maksimalno koristiti, treba tome pristupiti dugoročno, ozbiljno. U tome se može biti uspješan i vjerujem da... Ali amo postaviti, da, evo, nemamo još puno vremena, ali to bih htio pitati, amo to postaviti u današnju situaciju upravo ove političkih zakulisnih igara u kojima sada imamo vrlo, vrlo snažan, ne više vojni, ali kulturološko, društveni i svakojaki drugi fenomen srpskog svijeta koji nastoji upravo obuhvatiti u taj svoj dio i Crnu Goru i Bosnu i Hercegovinu i praktično izbit na neki način i do nekih dijelova Hrvatske, gdje bi zapravo na neki način se stvorila, kako kažu neki teoretičari s vremenom, svijest kako je ipak Beograd na neki način najbolja moguća opcija za sve te krajeve. Ja sam o tome govorio više puta, to ću ponoviti u ovoj vašoj emisiji. Srpski svijet, ili srpski svijet, kako se to kaže u Srbiji, je naravno ništa drugo nego moderna varijanta Velike Srbije ili ideje Velike Srbije. To se, moram reći, olako shvaća na zapadu. O tome se ne govori dovoljno. O tome uopće ne govori političari, o tome govore neki diplomati. To treba podići na puno višu, na najvišu razinu. Da je to opasno. A rekao bih dobro namjerno da jednostavno u Srbiji nikako da se skorijeni ta srednjevjekovna politička misao, taj način razmišljanja kojega više nema u zapadnoj Europi.
gdje su samo neke srednjovjekovne reference. Sad zamislite vi da je njemački političar govori o njemačkom svijetu. I to čini recimo član vlade i čelnik jedne političke stranke, u ovom slučaju ministar unutarnjih poslova Vulin, govori o srpskom svijetu. Zamislite njemačkog ministra unutarnjih poslova govori o njemačkom svijetu, što bi rekli Poljaci, Česi, Danci i ostali. To bi bila katastrofa. Zamislite vi da oni govore o njemačkom viteškom redu u današnjoj Poljskoj. Pa, znači, ta jedna nesuvremena anakrono razmišljanje, političko promišljanje, to je nešto što je jako opasno. Tu treba biti puno snažniji. Nije dovoljno da Hrvatska na tom planu djeluje. Tu se trebaju uključiti i naši partneri iz Europske unije i zapadnog svijeta reći, slušajte, i vi imate perspektivu da bude jednog dana s nama, ali vi s ovim načinom razmišljanja nećete nikad to moći postati. Jer toga kod nas više nema. Prestanete s tim. To treba vrlo jasno reći. Ta kombinacija revizionizma i modernog marketinga u politici je nešto vrlo, vrlo opasno. I na to treba ukazivati. Mi smo Hrvatsku doveli do toga da je Hrvatska snažna brana tomu. Naše društvo kao takvo je, rekao bih, uključivo. Vrlo smo otvoreni, ima zbog toga je puno kritika. Ali nije dovoljno da mi u Hrvatskoj toga budemo svjesni. Znači, mi moramo tražiti, i u slučaju Bosne i Hercegovine, moramo tražiti od svojih partnera da javno o tome progovore. I što se nama događa? Nama se događa što imamo tu Europsku uniju, koja ima velikih problema i sa migracijama, vidimo ovo sa Bjelorusijom, vidimo ove tenzije koje mogu nastati na relaciji Francuska-Njemačka, razdvajaju se putevi, Njemci izlaze nuklearne energije, Francuzi jačaju, žele jačati nuklearnu energiju. Francuzi danas razgovaraju o izlasku iz Šengenskog sporazuma. Tu mislim konkretno i na partnersku stranku HDZ, na republikance. Ako pogledate debatu njihovu na kandidate koji se pojavljuju za sad ovoj bitci za tko će biti njihov kandidat za predsjednika republike, sad imaju unutarstranačke izbore u 12. mjesecu, razgovaraju o tome kako izaći Šengenskog sporazuma. Jer Šengenski sporazum ima problem zbog migracija. Onda mi moramo mobilizirati svoje prijatelje i partnere i reći, gledajte, ako ćemo mi dopustiti da u trbuhu Europe, trbuh Europe je taj zapadni Balkan, Srbija, Bosna i Hercegovina, Albanija, Kosovo, Makedonija, Crna Gora, ako ćemo mi dopustiti da tu neki neeuropski elementi, tu mislim na treće zemlje, izvan, koji nisu našeg kontinenta, ako one budu snažnije od same Europe, onda smo mi u velikom problemu. To je nedopustivo. Moja teza uvijek bila, u Europi temeljnu riječ mora držati Europska unija. Ako mi nismo u stanju kao Europska unija skrbiti o sigurnosti na svom kontinentu, onda čemu trucirač? Kako onda pretendirati na nekakvu ulogu, kao što ja to često čitam, u svjetskoj politici, u ovome srazu sa Kinezima i sa Amerikancima. To je smiješno. Znači, trebalo bi najprije dokazati da smo mi kadri, kažem mi Hrvati, ali kao Hrvati, ali sa svojim partnerima Europske unije, smo mi kadri održavati sigurnost, stvoriti prosperitet na kontinentu. I onda tek pretendirati da budemo nekakav globalni igrač, svjetski igrač, da sudjelujemo u toj velikoj političkoj utakmici. Znači, nije dovoljno da se diplomacija bavi pitanjima izbornog zakona i drugim stvarima Zapadnog Balkana, konkretno u Bosni i Hercegovini. Trebaju se početi angažirati i javno oglašavati i najistaknutiji političari. Nama treba gospodin Biden koji će reći koju riječ. Nama treba budući kancelar Njemačke koji će nešto reći i bilo bi, reću sad nakladno, ne volim nakladno pametovanje, bilo bi bolje da je gospođa Merkel došla u Bosnu i Hercegovinu u završni posjet nego u Beograd. Ali vodila je praktično pragmatičnu politiku. Ali vodila je pragmatičnu politiku. Zašto? Jer većinu stanovništva ona gleda, to je moje razmišljanje, nije to rekla meni, nego ja tako da, većinu stanovništva na Zapadnom Balkanu čine Srbi i Albanci. Da.
I to je pragma, njena pragma, je. Tako je završila. Završavamo i pragmatično i praktično naš razgovor. Ja se toplo nadam da ćemo nastaviti razgovarati o ovim bremenitim godinama i bremenitoj hrvatskoj povijesti, ne samo u kontekstu vaše knjige Labirinta Versajsko-Vidovdanske Jugoslavije, već i zapravo u svim ovim, kao što smo rekli, bespućima povijesne zbiljnosti koji su se događali Hrvatima. Baš smo ovih 100 godina naučili kako se i na koji način, na najteži mogući način smo naučili, zato čuvajmo vlastitu slobodu i znanje. Hvala vam još jedan put. Hvala vama. Poštovani gledatelji, gledali ste još jedno izdanje emisije Potešta. Gledajte nas idućeg tjedna. Do tada lijep pozdrav i do gledanja.